Ovdje pričekajte dok se Marko ne javi. Radi baš ovdje. Ovo budi neugodne uspomene. Zorka, sjećaš se ti prije rata u nebu, da li on način? Ajde, šuti, bolje ti je. Evo ga, da ne kažete kako vas je policija ovdje ostavila gladne. S malo više sira, Zorka, ako se dobro sjećam. Odakle ti znaš kako je ona sendviče jede? Znam ja sve o njoj. Tako, Zorka, a? A ovo će mene poslužiti, a? Mislim, kad već imamo poslu. Ti uzmi sam. Kak ti hoće? Ti znaš, Zorka, da sam ja uvijek nabrijan za ovakve akcije. A sad me malo to brine, znaš. Kako će to sve proći? Brine me moj Marko. Ko se ne brine? Mislim, kako će on tamo bez svojih policajaca? Razumiješ? Pa ima bosanske. Pa ima, znaš, ali bojim se. Pa ja bojim se. Bojim se. Ne do Bog da mu se nešto desi. Pa mislim, on nikada neće dobiti priliku da meni kaže što stvarno osjeća za mene. Oprosti će, Željka, znaš, ali taj vaš površni odnos koji... Što si rekao? Površni. Ja sam njemu svoje srce dala. Nešto iz srca. Njoj je ljubav, hopsanje po krevetima. E, ne budi bezobrazan, Bobane. Marko i ja imamo puno više od toga. Znamo se još od akademije. Doduše, imali smo mi svojih uspona i padova. Je, uspinjali ste se, vi padali i po stolovima i po podovima. Dobra, to su sad ljubomoran. No koga? Ovo što nas dvojica imamo, to je puno više od onoga što ćete vas dvoje ikad imat. Nas dvojicu veže jedno iskreno, duboko prijateljstvo. Evo, meni je Bogim prisio ovaj sendvič. Pa ljudi, nema ništa gore od emotivne policije. Pa jeste li vi svjesni da smo mi sad usred akcije? Daj, alo! Ajmo, uzbiljimo se malo. To ti ja upravo i govorim. Znači, Marko tamo, usred akcije, a bez svojih najbližih. Pa kako će to proći? Pa šta će? Zorka, šta ti misliš? Pa ja mislim da bi to Marko mogao najbolje reći. Upravo tako. Pa kao baš ti to sam htjela reći. Pa jesam. Otkad ti vjeruješ u Marka? Ja sam uvijek vjerovala u Marka.